Sam ja to rekao da vojska odlučuje gdje će. Na koji način ćete ići gdje, recimo, kada je bilo pitanje transporta na Mitegovu? Ne, to ne odlučuje vojska, nego vojska je medij. To odlučuje UPPS, to je uprava ministarstva unutarnjih poslova, zanimljivo. Koji vrlo profesionalno rade svoj posao, za razliku od ministarstva obrane, odnosno njegovog dijela, kojim Jaglac upravlja. Na jedan kriminalno, ono, epohalno kriminalan način. To Hrvatska još vidjela. Dakle, ovo je, dakle, za moje osiguranje izvan ureda predsjednika, koji je poseban objekt, posebnog statusa, je zaduženo Ministarstvo unutarnjih poslova. Sme se oni donijeli odluku? Koju odluku? Da ne ide. Ne, odluku uvijek na kraju donosim ja. Dakle, nema skrivanja, kao Plenković. Dakle, to je uvijek odluka koja je na meni. Da ili ne. Ja uvijek mogu reći ne ili da. To ide do takvih perverzija da te piloti pitaju hoće li sletiti. Naravno, niko normalan neće reći pilotima napravi ovako, nego vaša odgovornost. Ali odluka na kraju je uvijek moja. Nema skrivanja od odluka. Znate, a ne, on je odgovoran. Ja sam odgovoran. Na temelju svega što sam vidio i zaključio sa nekoliko ljudi u čiju prosudbu imam dosta povjerenja, smo donijeli takvu odluku, ali odluka je moja. Ne Markova ili Ivana. Moja.